dijelite boje malo. Znači, kad je to kapacitet za cijelo malo naselje? Gledajte, mi nam imamo neki termin 15.10, međutim mi smo još dogovoriti nekakvih dodatnih radova ovdje, da je kuća malo pasiti. Prvo, da. Samo nisam nema. Mi smo pri kraju, skoro smo na... Kao što su gospodin župan i gradonačelnik rekli, održali smo sastanak i nakon smo sastanak prošli kroz trenutni status obnove privatnih, tako i javnih zgrada na području grada. Upravo na ovoj lokaciji možemo svjedočiti velikom obujmu, opsegu obnove na području Banovine, prvenstveno na području grada Siska. Kao što vidite, tu ispred nas su dvije važne županijske institucije, dom umirovljenika koji je praktično završen, od njega i dom zdravlja koji je isto u visokoj fazi završenosti, radi se o cjelovitoj obnovi, dvije prevažne institucije. U neposrednoj blizini gradimo, kao što vidite, tri više stambene zgrade, poput onih koji će biti listopadno završene u Glini, a koji se financiraju iz operativnog programa konkurentnosti i kohezije. I ovdje smo na lokaciji 74 zgrade koje prvenstveno služe za privremeni smještaj, a koje će, to je bila prvotna namjera, poslužiti u doglednoj budućnosti, nakon što više ne budu mjesto za privremeni smještaj naših sugrađana koji ne mogu živjeti u svojim obnovljenim kućama, poslužiti će kao proširenje kapaciteta samog doma umirovljenika i dovršenja. Osim toga, razgovarali smo jasno i o svim ostalim aspektima obnove, kao što ste sami svjedočili jutros, a kao što smo i rekli, do kraja kolovoza ćemo isprazniti, izmjestiti naše sugrađane iz kontejnerskih naselja. U ovom trenutku je praktično iseljeno 9 od 11 kontejnerskih naselja. Dvije lokacije na području grada Siska koje ne predstavljaju pojedinačne kontejnere u kontejnerskim naseljima, već su naše sugrađane smješteni modularnim zgradama koje su sačinjene od kontejnera, koje pružaju puno više mogućnosti i prikladnije su za smještaj od kontejnera, mi ćemo isprazniti kako budemo završavali izgradnju i dovoz, ako tako mogu reći, mobilnih visokoenergetskih kuća koje ćemo tijekom listopada započeti dovoditi na Banovinu. Kod predsjednika vlade gospodina Branka Bačića, državnog tajnika gospodina Orlića, gradonačelnika Glini gospodina Jankovića, zamjenice gradonačelnika Glini gospođe Bačić nazočili izmještanje posebnih kontejnera iz kontejnerskog naselja i iseljavanje posebne stanovnice kontejnerskog naselja koja je danas uselila u županijski stan. Sisačko-moslavačka županija do sada je obnovila, opremila i uselila 32 obitelji i 32 stana. Posljednjih 17 stanova smo uredili prije nekoliko mjeseci, od tih 17 stanova ministarstvo nadležno za graditeljstvo dalo nam na raspolaganje 15 stanova. Dva stana smo dobili na raspolaganje od Zavoda za mirovinsko osiguranje. Danas smo odradili jedan zajednički sastanak, ministar Bačić, župan Celjak i ja u ime grada. Prošli smo nekoliko tema vezano za sam proces obnove, koji je status, ali i za ostale projekte vezano za revitalizaciju i grada i cijelog našeg područja. Kontejnersko naselje danas je zatvoreno, danas smo ovdje i u županijskom domu gdje će biti smješteni jedan dio ljudi koji su u kontejnerima, o tome će više župan. Ja bih htio naglasiti po pitanju gradskih projekata da smo sve ono što je bilo financirano iz Fonda solidarnosti završili, a tiče se infrastrukture, cestovne infrastrukture, kanalizacijskih sustava, sustava odvodnje.